Ja sam Marijana Đuretek, Brico iz Velike Gorice i gledam Petek na Gorice. Petek je na Gorice i treba se urediti i dotjerati. Dan je najbolje početi šišanjem. Upitali smo Marijanu kakve frizure nose Goričani. Najdraže frizure po mom iskustvu, po mojim mušterijama su one najpraktičnije. Ali to vam sve ovisi i o generaciji. Ovi malo mlađi, tinejdžeri i tako mladi, oni vole frizurice, gelove i tako počešljat se, a stariji vole kraće i da nemaju puno posla s time. Zanimalo nas je uređuju li se Goričani petkom. Ovisi kako koji petak. Ako je recimo penzija taj tjedan, onda da. A inače imam osjećaj da su petkom svi negdje tamo na tržnici ili na sajmu. Nakon što smo se dotjerali, odlučili smo otići do Ledane i vidjeti šta se događa na Goričkoj špici. Kad tamo, legenda Vukomeričkih Gorica, poznat kao vrsni električar i veliki zaljubljenik u najvažniju sporednu stvar na svijetu. Da se izljubimo jebati. To nama je sve kad nismo gejevi. Kak sam? Dobar sam, odličan. Ti dobar. Pa odličan. Jesu bili moji dečki tam prije? Je, sve rešili. Jesu rešili? Ajde, mislim da su fulali ovu lampu, je. Djelatnici VG Komunalca proteklih dana ukrasili su grad tisućama svjetlećih lampica i posao se polako privodi kraju. Kaj delamo tu? Božićni nakit popravljamo i slažemo. I sve vas jako puno volim u Velikoj Gorici. Bok! Iskoristili smo priliku i škicnuli što se događa u muzeju Turopolja. I ljubitelji vojne povijesti doći će na svoje. U srijedu se u muzeju Turopolja otvara izložba o Velikom ratu. Posjetitelji će tako moći vidjeti oružje i uniforme, te ostale memorabilije iz Velikog rata. Svi izložci vezani su uz postrojbe Count K monarhije, u kojima su u Prvom svjetskom ratu ratovali Turopoljci. Nakon doze povijesti izašli smo i ugledali kaznu za parkiranje na vozilu do našeg. Upitali smo djelatnika VG Komunalca koliko dugo se možemo zadržati na parkiralištu, a da ne platimo parkiranje. 10 minuta, već 11. minuta moja. Zato nema vam druga nek Petek na Gorice. Doviđenja, bye, moram vidjeti. Hvala burazi. Razvrstavanje otpada počinje u vašem domu, na radnom mjestu, u školi. Razvrstavajmo otpad uz gospodarenje otpadom Zagrebačke županije. Ljekarne Zagrebačke županije savjetuju vas u svakodnevnim ritualima ljepote. U našim ljekarnama potražite savjet za njegu svih tipova kože iz palete proizvoda Dr. Stribor kozmetike. Vaša koža treba prirodnu njegu uz ljekarne Zagrebačke županije.